napisao pjesmu Doba blagog naroda. To je bio najbolji odgovor na tadašnje nacionalističke nasrtljivosti u bosansko-hercegovačkom literarnom iskazu. Kada je Dino Mustafić snimio film Remake, to je bio filmski ishod jedne ozbiljne bitke sa nacionalističkom uskogrudošću, sa nacifašističkom logikom koja je vladala na dobrom dijelu teritorije Bosne i Hercegovine, kada je tijekom ratnih dešavanja skladatelj Josip Magdić skladao nekoliko kompozicija čiste atonalnosti, bio je to odgovor brutalizmu naturalističkog fašiziranja u svemu, pa i u stvaralaštvu u Bosni i Hercegovini. Čitav jedan pokret u likovnoj umjetnosti Bosne i Hercegovine nazvan je, i to tijekom rata, svjedoci postojanja. To je bio pokret koji je najsuvremenijim, krajnje autentičnim likovnim jezikom progovarao u vremenu nevremena. Smatrao sam, a i danas čutim takvu situaciju, da su upravo svjedoci postojanja svojim različitim likovnim lingvama ugrađenim u zajednički proizvod otišli najdalje u lomljenju kičme nacionalističkog logiciranja u umjetnosti u Bosni i Hercegovini. Kada je Jasmila Žbanić snimila svoje filmove, kako kratke, tako i onaj dugometražni, bio je to znak zorne pobjede sintetskog bosansko-hercegovačkog duha nad onim što se zove provincijalna, krajnje degradirajuća uporaba nacionalnog u stvaralačkim modelima bosansko-hercegovačkih umjetnosti. Mogao bih ovako nabrajati primjerke lomljenja nacionalističkog modela umjetnosti, ali neću. Mislim da je naša stvarnost infernalna u mjeri zagorčavanja svakog od naših života, dostatno bogata primjercima koji govore da globalni svijet i globalizam uopće, jednostavno podstičući kulturni model očuvanja identiteta u mjeri njegovog uklapanja u internacionalne i kozmopolitske sheme bitisanja umjetnosti, stvarnosno pojašnjava da je bitka za dobivanje prije svega autentičnog umjetničkog produkta u isto doba i bitka sa evidentnim aždajama prošlostoljetnih nacionalističkih bolesti, koje nisu pobjeđene, i to treba kazati, ali koje, ovo govorim sa jednim pozitivnim uklomom, in continuo pobjeđuje naša bosansko-hercegovačka svakodnevna, prije svega običajna upućenost jednih ljudi na druge, jednih nacija na druge, jednih vjera na druge, treće i četvrte. Da bih ovo ilustrirao, kazat ću vam nešto što je došlo sa recesijom i sa globalizmom u Sarajevu kao mala sentenca, gotovo kao vic, ali je potpuno tačno. Najčešće se ovih dana u Sarajevu čuje jedna sintagma: spasa nam nema, ali propast nećemo. Hvala lijepo. Hvala vam lijepo. Ja sam na vas ponosan jer smo disciplinirani za razliku od Tršćanskog i Koparskog dana gdje smo bili raspojasani. Sad je 10 minuta pauze. Plaćeni flagelanti čekaju. Neće sebe bičevati nego vas. Nema raspojasavanja pola sata. 10 minuta ovdje dolje. Doviđenja. Brzo vani.